Poštovani gledatelji, evo nas u još jednim hrvatskim povijesnim istinama. Hrvati svoj jezik i svoju gramatiku imaju već dugi niz stoljeća i kroz ta stoljeća borili su se više s tim da im se dopusti i omogući da govore hrvatski i da pišu hrvatski, nego li su postojale bilo kakve rasprave koje su se ticale samog sadržaja, same gramatike i postojanja samog tog jezika. Sve je to tako bilo dok jugoslavenstvo nije došlo u modu, kad se je pojavila jugoslavenska ideja, a to je negdje otprilike 1800 i recimo 48-50. kad brojne nacije zapravo stvaraju svoju državu i stvaraju je i vežu je upravo oko jezika. Garibaldi, Italiju oko talijanskog, slično se događa sa Njemcima i Njemačkom. Hrvati tad zapravo kreću nekom stramputicom i okreću se zapravo jugoslavenstvom. Sad sam pojednostavio hrvatsku povijest, ali otprilike tako nekako je kad govorimo o jeziku, to sve skupa izgledalo. Koji su pravi problemi onog vremena i ovog vremena? Večeras u hrvatskim povijestnim istinama razgovaram sa profesoricom Sandro Ham. Poštovanje, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Jugoslavenstvo je puno dublje i korijeni su puno deblji, da tako kažem, i čvršći nego li je to nekako izgledalo idealistima 90-ih. Ono se pretopilo zapravo oko priču oko jezika već stvaranjem i prve Jugoslavije, a nažalost i onda kad se pojavila druga. I sad me zanima da nekako pokušamo napraviti neku analizu, neku genezu. Kad prvi put ta ideja o nekom zajedničkom jeziku uopće dolazi na stol, tko su protagonisti toga i kako je sve ukrivo krenulo, da tako kažem? Da, hrvatski jezik je doista stari, ima doista duboku normativnu starinu. Prva hrvatska gramatika iz 1604. godine je nastala u okrilju katoličke obnove po papinom nalogu. Naime, papa je poslao svoga poklisara na katolički naš teren, ne bi li istražio koji je najpogodniji jezik za bogoslužje. I ono što mi danas smatramo da je hrvatsko u toj hrvatskoj gramatici, to je bio taj jezik. Dakle, hrvatska štokavština. Od 1604. do 19. stoljeća bilo je dosta gramatika, dosta riječnika, pravopisa nešto manje, ali hrvatski jezik nesmetano se razvijao. Što ste vi rekli, bilo je važnije da nam se dopusti da imamo hrvatski kao službeni jezik, a manje je taj sadržaj dolazio do izražaja. Iako je sadržaj jezika bio prilično ujednačen, jer su se gramatičari stari oslanjali jedni na druge. Dolazimo u 19. stoljeće, kada jača južnoslavenska ideja. Za početak to nije bila još jugoslavenska ideja. Prvo je bila ilirska, zajedništvo svih Slavena, pa je onda bila južnoslavenska, zajedništvo južnih Slavena. O jugoslavenstvu u jeziku u stvari će se govoriti i prevladaće tek krajem 19. stoljeća, ali i u jeziku. Kako je u politici bilo, to je drugo. Prvi nekakav ozbiljniji pokušaj, a doista ovo nekakav mi nije po štapalice, nego je doista bio nekakav, se smatra Bečki književni dogovor. To je bilo davno, 1850. godine, i o tom Bečkom književnom dogovoru postoje različite tumačenja. Meni se sviđaju, jer neka su na razini anegdote. Koja su najbliža istini? Najbliže istini da su to Aleksandar Bach, austrijski ministar, sazvao predstavnike Hrvata, Srba i jednog Slovenca, da se dogovore o zajedničkom jeziku, jer je Austriji bilo skupo tiskati pravne spise na hrvatskom i na srpskom. Naime, treba znati da je u to vrijeme Hrvatska imala nešto drugačiji izgled, bila je mnogo veća do Zemuna, do Slovce. I tu je bilo dosta srpskog življa koji je tražio svoj jezik i hrvatski življa da kako svoj. I Austrija je bila u situaciji da mora pravne spise, propise kojih je bilo mnogo, znamo da je to bila glomazna birokratska država, tiskati na dva jezika. I da bi to ujednačili, sazvali su Bečki dogovor. To je jedno tumačenje. Drugo je da su se Srbi, Hrvati i Slovenac slučajno našli u Beču i sastali se u krčmi koja se naziva Kpijevcu i da tamo još uvijek postoji stol za kojim su sjedili i napisali taj dogovor. I treće tumačenje je koje je bilo najproširenije u stvari u bivšim hrvatskim državama, u bivšim nehrvatskim državama, da je to Vuk Stefanović Karadžić sazvao. Dakle, to je bio prvi nekakav službeni pokušaj, ali sasvim bezuspješan. Naime, to je bilo 1850. godine i prva rečenica u tom Bečkom dogovoru glasi, kaže, sastali smo se ovih dana da se u bukvici i u jeziku ujednačimo, jer jedan narod, Srbi i Hrvati, treba jednu književnost da ima. To je otprilike vjeran citat.
Bečki književni dogovor je tražio od Hrvata nekakve jezične posebnosti da unesu u svoj hrvatski jezik na koji nisu pristali ni Hrvati, nisu pristali ni Srbi, Slovenci tek. Naime, posle 1850. godine objavljuju se najvažnija dijela iz hrvatske gramatike, Adolfa Webera, Tkalčevića, Mažuraničevo. U Srbiji još uvijek vlada takozvani slavljeno-serbski jezik, to je mješavina ruskog, srpskog i crkveno-slavenskog koja je nastala krajem 18. stoljeća. Naime, imate nešto jako zanimljivo za srpski jezik u gramatici Mihajla Stevanovića, to je srpski gramatičar 20. stoljeće, mlado gramatičar, teorijski i jezikoslovno doista zanimljivo, ali kaže on da 18. stoljeću je na vlast u Austriji došla, citiram, zatucana carica koja nije dala Srbima da imaju svoje škole, pa su Srbi zvali iz Rusije učitelje. Što znači da je Austrija bila u situaciji da joj Srbi u 19. stoljeću jednostavno izmaknu prema pravoslavlju i zbog toga je Austriji bilo interesu da nekako spoji Hrvate i Srbe, barem u jeziku. Dakle, to je taj prvi pokušaj Bečkog dogovora. Kažem, nikakvog odjeka nije imao. Na Bečki dogovor se pozivaju kad je bio Novosadski sporazum 50. godina 20. stoljeća kao nešto jako važno i bitno. Kao na tu nultu točku, rekla bi se. Da, ali to doista nije nulta točka. Koja je prava nulta točka po vama? U jezikoslovnom smislu. Da. Dakle, onaj trenutak kada u Hrvatskoj prevladava jezik koji je po drugačijim načelima nego što je jezik Zagrebačke filološke škole, to je bilo 1892. godine kada je objavljen Brozov pravopis. Broz je bio hrvatski Vukovac. I 1893. taj pravopis postaje obvezni školski. I kad jednom nešto postane obvezno školstvo, to je gotovo. U međuvremenu tih 40 godina jezikoslovci se dijele zapravo, jel? Na Vukovce i na... Jezikoslovci se dijele na Zagrebačka filološka škola koja je izrasla iz ilirizma i koja je normirala hrvatski jezik na tradicijama koje su postojale u hrvatskom jeziku, štokavski, naravno. To je posebna štokavska stilizacija hrvatskog jezika i taj jezik je bio ono što mi danas kažemo standardni, to je bilo za 19. stoljeće. Književnici, novine, program školski, sve je bilo na toj stilizaciji hrvatskog jezika. Recimo, Josip Kozarac, to pouzdano znam, je prvi naraštaj hrvatskih srednjoškolaca koji su maturu polagali na hrvatskom jeziku. Do onda je bilo na njemačkom. Dakle, na hrvatskom, na toj stilizaciji. Svi ti naši veliki književnici, Šenoa, osobito su pisali tim jezikom. Međutim, kako jača jugoslavenska ideja u politici, tako jača i zamisao da bismo se trebali spojiti sa Srbima, pa makar u jeziku. I jača struja hrvatskih Vukovaca. E sad tu treba dobro razlikovati. Hrvatski Vukovci preuzimaju načela normiranja koje je zadao Vuk Stefanović Karadžić. Dakle, ne jezik, nego načela normiranja. A to znači da jezik prvo treba biti čisti štokavski i da treba promijeniti pravopis. Dakle, nije riječ o preuzimanju jezika koji nije hrvatski, jer mi svoj jezik imamo. To će doći kasnije. Pa, znate što, pokušaj da nam se nametne će doći kasnije i pokušaj da nam se nametne je bilo u 19. stoljeću, ali nije to kod nas prolazilo. Da je, vi i ja ne bismo tu se sjedili i razgovarali. Pa da. Pokušaj su bili jaki, pokušaj su bili i pogibeljni za neke ljude, ali nikad to nije uspjelo. Broz je ipak uspio do neke mjere. A Broz je uspio jer je sastavio pravopis i u njemu ponudio takvu stilizaciju hrvatske štokavštine koja je bila Hrvatima prihvatljiva. Zbog toga to što je on ponudio u pravopisu, to je već živjelo u hrvatskom jeziku. Dakle, on je nama ponudio naravno latinicu, nešto reformiranu. U njegovu smo pravopisu dobili slovo dž, kako danas poznajemo. Inače smo pisali dj ili gj. Dobili smo dž, dž, koji nismo imali. To je, što se mene tiče, još uvijek višak, ali dobro, ušlo je tada u pravopis. I mi danas smatramo da je to hrvatska pravopisna tradicija na koju se pokušalo poslije u 20. stoljeću poništiti i uvesti neka druga. Dakle, Broz je promijenio to što je promijenio, ali kažem, to još uvijek nije bilo onako pod nekakvim velikim pritiskom
kao što se poslije događalo. Naime, Antomo Maretić, on je nekoliko godina poslije Broza napisao gramatiku koja je isto tako ušla u škole. Tomo Maretić je bio unionist, to je, posprdno su ih zvali Mađaroni, ako Mađaroni onda više nisu postojali. To konkretno znači da je bio 10 godina u saboru, da je bio blizu vlasti, da je mogao pogurati svoje udžbenike. E sad, da je na njegovom mjestu bio netko drugi tko se nije zalagao za to zašto se on zalagao, možda bi naš jezik izgledao drugačije. Dakle, politika je ipak tu odlučila. Naravno, da. Kakav jezik imamo u prvoj Jugoslaviji? Dakle, tako nekako smo se dovukli do 918. Imali promjena jezičnih pravila u ulasku u Jugoslaviju? Ili ovo o čemu govorimo? Postoje meni zanimljivosti, naravno, jer to mene sve jako zanima. Recimo, znamo da je Ljudevit Gaj davno pokrenuo narodne novine. I te narodne novine su najdugovječnije hrvatske novine. To su bile prve novine na hrvatskom jeziku, one još uvijek izlaze. E sad, u kakvoj su oni sveze sa kraljevinom SHS? U toj što su Gajeve narodne novine bile pisane jezikom Zagrebačke filološke škole i prvi broj koji je napisan novim jezikom, drugačijim pravopisom, drugačijim slovopisom je bio Ustav SHS. Je bio? Ustav SHS. Dakle, to sve govori. Dakle, tu se jezik doista prelomio i promijenio i naravno da je u tim Jugoslavijama, svim Jugoslavijama, je bio jako veliki pritisak na hrvatski jezik. Ali jezik se nikad nije zvao jugoslavenski. Recimo, ni u prvoj Jugoslaviji? Nikad. Nije se zvao ni u 19. stoljeću, uz jedan izuzetak, a to je da je 1861. Dakle, 1861. to je bilo 11 godina poslije Bečkog dogovora za koje i danas neki tvrde da je bio presudan, a nije. Dakle, 11 godina poslije u Hrvatskom saboru se izglasava članak, takozvani članak 58. On je jako poznat, o zakonskoj regulaciji hrvatskog jezika. I na nesreću tamo piše jezik jugoslavenski. Ja mogu, imam ga ovdje, samo ću jednu rečenicu pročitati. Kaže članak 58. o narodnom jeziku, da se jezik u narodnom podijeli ono dostojanstvo koje ga po pravu i Božijem i čovječijem ide, bude zaključeno jezik jugoslavenski trojedne kraljevine. Trojedna kraljevina je ona u okviru Austrije, narodni jezik, dakle ne onaj koji je njemački. A što se tiče naziva jugoslavenskog jezika, taj članak je išao na odobravanje Franji Josipu i kancelar njegov je bio Ivan Mažuranić. Kaže, on je precrtao perom, imamo snimljeno to, precrtao perom jugoslavenski i napisao hrvatski. Kako je došlo do toga da uopće uđe jednom u nekakav zakon jugoslavenski jezik? Vodila se te 861. dosta velika saborska rasprava kako će se zvati jezik. Naime, moralo se smisliti takav naziv jezika koji Austriji će biti po volji. Dakle, da ona ne bi odbila. Pa su bili prijedlozi hrvatsko-slavonski. S tim da je hrvatsko ono vrijeme značilo kajkavski. Dakle, hrvatsko-slavonski u tom smislu. Pa onda da bude hrvatsko-srpski, odnosno kajkavsko-srpski, pa da bude hrvatsko-slavonsko-srpski i na kraju su predložili jugoslavenski kao neutralni naziv. Ali to je otišlo, dakle, Franji Josipu pod nazivom hrvatski. Međutim, to nije odobrio. Iako mi taj članak danas slavimo, obilježavamo obljetnice tog članka, dio hrvatske javnosti smatra da je to prvi zakonski pokušaj reguliranja hrvatskog jezika. Franjo Josip je glatko odbio, to je, kaže ovako, odgovor Franje Josipa. Moramo vam dakle sa žalošću izjaviti, Franjo Josip o sebi govori vi naravno, moramo vam dakle sa žalošću izjaviti da pomenutome zaključku u njegovoj sadašnjoj reakciji ne možemo podijeliti previšnje naše sankcije. A razlog, sankcija je odobrenje, a razlog nije bio taj što Hrvati traže hrvatski jezik, nego se tražilo da hrvatski jezik bude službeni u cijeloj kraljevini gdje su Hrvati. I iznad toga. I Franjo Josip je lijepo odgovorio da to nije moguće, jer načelno ne mogu svi njegovi službenici naučiti hrvatski. Eto, to je, svejedno je hrvatski jezik poslije toga postao službeni, bez obzira što je Franjo Josip odgovorio. Dakle, to je bio jedini trenutak
naivnost ili ne znam čega, da se jezik zvao jugoslavenski. Inače se u tim u kraljevini SKS i u Jugoslaviji se zvao hrvatsko-srpsko-slovenački. Bio je trojmeni i posle se isto zvao, stalno je bio slovenački. Na to su vam zanimljivo reagirali, na te nazive jezika su reagirali u suvremenoj gramatici bosanskog jezika. Oni imaju, to je sad prije, ne znam, 10 godina. Da, u odnosu na ove godine koje da, smo da, spominjali, ovo je stvarno svježe. I oni tamo kažu da, eto, čak i u Bečkom dogovoru se nije vodilo računa o njihovu jeziku, nego samo o hrvatskom i srpskom. I čak i prigovaraju novosadski dogovor da je to bilo samo za hrvatski i za srpski, a ne za bosanski. Dakle, taj Bečki dogovor, nažalost, još uvijek uzimaju zdravo za gotovo. Mm-hmm. Ja kažem, nikakvog utjecaja. Ono što se tražilo u Bečkom dogovoru vi uopće više ne možete onda naći u hrvatskim gramatikama, a ni u srpskima. Jer ono što je pisao Karadžić i njegov gramatičar Daničić, to nije bilo to. Dakle, to su različite stvari. Više legenda, dakle. Pa, to je u stvari politička zloupotreba. Jer, rekla sam, početak, kao sastali smo se radi zajedničkog jezika Srbi i Hrvati, onda kad god je trebalo Hrvate poklopiti jezikom, onda im se to bacalo pod nos. Evo, tako je od uvijek bilo. Da, da. Dobro, u prvoj Jugoslaviji traje jedna, ne znam koliko je javna, svakako potmula borba oko jezika, recimo. Sve dnevne novine u Hrvatskoj pisale su sve dnevne novine. Hrvatske dnevne novine, hrvatske u političkom smislu riječi, pisale su riječ šport, šport. To sam pročitao negdje. Sve novine koje su tendirale jugoslavenstvu, unitarizmu i smanjenoj količini hrvatstva, pisale su sport i ostao je sport. Je li to ilustracija neke borbe koja je pritajeno u prvoj Jugoslaviji trajala između hrvatskog i srpskog? To je ilustracija ne samo pritajene borbe, nego i otvorene borbe u naše doba između športa i sporta. Da, je borba, nažalost, izgubljena, bojim se. Da, ja nikad ne mislim da hrvatski jezik dobro može izgubiti. Možda neku bitku, ali borbu, ne, rat ne. Da, pa rat dobro. ne, polovrijeme, odnosno četvrtinu neku. Ovako, kad smo o Kraljevine SHS, onda smo u 20. stoljeću, pod svjecima 20. stoljeća, kad je krajem 19. stoljeća su zavladali hrvatski Vukovci. Uvijek naglašavam ovo hrvatski Vukovci jer oni nisu normirali, oni su normirali drugačiji tip štokavštine nego što je do tada bio, ništa više. Ali to što su oni normirali je donekle živjelo u hrvatskom jeziku, pa nije bilo previše novo jer vi ne možete danas govoriti jedne padežne nastavke, a sutra govoriti druge, ako već vam to nije poznato. Već, dakle, početkom 19. stoljeća u Hrvata se javlja prilično veliki otpor prema baš tom beogradskom i vukovskom. Imate onaj poznati branič hrvatskog jezika Andriće s početka 19. stoljeća, gdje se on kostriši na srbizme, da ih treba izbaciti. Dakle, Hrvati i hrvatski Vukovci su normirali čistu štokavštinu, nažalost, nisu prihvaćali kajkavizme i čakavizme, ali ni germanizme, ni hungarizme, ni srbizme, ništa. Dakle, čistu hrvatsku štokavštinu. I u tom kontekstu, dok nismo išli s njima u zajedničku državu, srbizmi nisu toliko jako utjecali, ali onda doista novine koje su nastale, da, novine, pa onda je političko središte, administrativno školstvo je bio Beograd, iz Beograda dolaze zakoni i sve skupa. Njihov ministar je tamo 1929. doneo ono zlokobno pravopisno uputstvo gdje se sva obilježja hrvatskog jezika, neka posebna, miču iz jezika i ostaju samo ona koja su zajednička. A što se tiče sporta i športa, u hrvatskom jeziku je bio šport prema njemačkom, naravno. Ovo sport Hrvati nisu doživljavali kao svoje i doista one novine koje su bile politički hrvatski orijentirane su pisale šport i potom se razlikovalo. Da, danas se, nažalost, više ne razlikuje jer je u pravopisu propisano sportovom obveznom za škole, onda mora biti tako. Dakle, pravi teror počinje negdje od te 29. kad spominje taj... Ta 29. je kruna terora, ali inače je teror bio i prije toga ćete stvara se zajedničko školsko kemijsko nazivlje, pa biološko nazivlje, pa vam tu ulaze riječi koje
doista danas više i ne razumijemo. I 29. je bila kruna, ali onda posle toga vrlo brzo dolazi Banovina Hrvatska, dolaze promjene i u ovoj Jugoslaviji. Da. U Banovini imamo jezičnih promjena? Ne. Prekratko ne, je još, zapravo prekratko, to trajalo. Da, ne još. No, 28. je ubijen Radić, 29. je uvedena diktatura, teror žandara je sve veći i veći i to nas malo pomalo dovlači do NDH. Jezične promjene u odnosu na ovo su ogromne. Na čemu se zasnivaju? Ukratko samo. Ovako, treba reći da se jezikom NDH u nas ustavno bavi jedino pokojni profesor Marko Samardžija. I ako koga zanima jezik u doba NDH, savjetujem njegove knjige. Dostupne su, odlične su. Promjene su bile pravopisne, promjene povratak na jezik Zagrebačke filološke škole. Dakle, taj morfonološki pravopis i pisanje IE. Umjesto i je, ali to je hrvatska književnost 19. stoljeća sve do kraja i do 1919. u stvari. Dakle, povratak na to. Što se tiče smišljenja novih riječi, po čemu je ozloglašeno to, u jezičnom smislu ozloglašeno razdoblje, politički sad ja ne govorim, tih novih riječi profesor Samardžija je nabrojao desetak. I to nisu uopće tako smiješne riječi kao što se pokušava reći, recimo, putničar, turist. To je tako jedna normalna riječ. Onda obično ne. Što se tiče riječi munjara i munjovoz kao elektrana, to su sve starije riječi. Naime, dio hrvatskog leksika je nastupom hrvatskih vukovaca zamro. Jer hrvatski vukovci nisu prihvaćali ni bohemizme, a mi smo imali jako mnogo bohemizama koje je Bogoslav Šulek, naš veliki leksikograf koji je bio podrijetlom Slovak, on je unosio bohemizme. Ali te bohemizme su mi prihvatili i uopće nismo razmišljali o njima kao bohemizmima. Recimo danas riječ popers je riječ vodovod, kom pada na pamet da to ne bi bilo, ili narječje. To su naše normalne riječi. Dakle, NDH se zapravo vraća u tradiciju prije vukovaca. Pa da. I ništa više. Ništa više. Problem je što se to provodilo na jako strog zakonski način. Recimo, postojala je okružnica, danas to naši mladi kažu cirkularno pismo. Okružnica koja je išla po uredima gdje se piše da će biti kažnjen onaj koji umjesto riječi osoba upotrebi riječ lice. Tako nešto se događalo samo u Titovoj Jugoslaviji, gdje su bili doista urednici radijskih postaja i televizijskih kažnjavani, ako bi im promakla neka riječ, kažnjavani u smislu da su bili smjenjivani. A sad što se u NDH događalo onima koji su upotrebljavali lice, to ne znam. Isto tako po novinama u doba NDH i po onome što je dostupno, što možete pronaći, to je jezik koji je naš hrvatski jezik, ali je slovopisno i pravopisno različit. I sad ako vi pišete IE, vi epo, i ako pišete nad strešnica ili nekako tako, to izgleda jako drugačije. Međutim, to se čitalo kao što mi danas čitamo. Vi danas ne čitate lijepo, nego čitate lijepo, kao da piše IE isto. Dakle, nisu to u jezikoslovnom smislu neke jako velike razlike. Razlike su u načinu na koji su se provodili i postao je baš zakon o hrvatskom jeziku koji je, recimo, bio strog. Međutim, treba znati da je pravopis tek 43. donesen. Bez obzira na to busanje u prsa hrvatski, ipak se tu nije toliko praktično radilo na tome. A osim toga, kao kad god nastupe nekakve velike promjene, odnosno, znate kako se kaže, kad je poplava, onda svašta pluta gore, tako su i novinari, nemam ništa protiv novinara, ali novinari i svi pismeni ljudi su pohrlili prihvatiti te promjene koje još nisu bile ozakonjene. Nije bila gramatika, nije bio rječnik, nije bilo pravopisa, pa se pisalo ko je šta. Pa onda stvarno kad čitate novine imate osjećaj da je to ne znam što, ali pravopis je donesen 43. 42. je mala jedna knjižica bila Korijansko pisanje. Onda je pravopis 43. donesen. Gramatiku su uzeli Floršec je hrvatski gramatičar s početka 20. stoljeća. Njegovu gramatiku su preradili da bude, a riječnik nisu ni napravili. Spomenuli ste profesora Samardžiju. Profesor Laszlo Bulcsú se bavio jezikom NDH, nije li?
Ne, ne, profesor Laszlo Bulču se bavio jezikom kao takvim i smišljao je za sve svoje nove hrvatske riječi. Ako želite čitati profesora Bulču, onda morate imati ogromno jezikoslovno znanje ili barem njega poznavati, jer su dio njegovih radova je neprohodan. On je pisao tim morfonološkim korijenskim pravopisom, on je imao svoj pravopis, svoj jezik, ali je jedan od najznamenitijih hrvatskih jezikoslovaca. Da, da, radio sam s njim dva intervjua, tako da mi je ostalo u glavi u tom kontekstu. Dolazi, sad kronološki idemo kroz povijest, dolazi 45. i dolazi Novosadski sporazum. Između 45. i Novosadskog sporazuma postoje neke uredbe ili nešto što... Između 45. i Novosadskog sporazuma imamo mir. To je 45. do 50. Mislim, imamo mir 5 godina. Imamo taj Brozov. Aha, vraćamo se na prvu Jugoslaviju. Vraćamo se na 1892. A treća je bio taj službeni pravopis. Broz je preminuo i njegova izdanja prihvaća Boranić, dakle Boranićev pravopis. I to se vraćamo na onaj Boranićev pravopis koji mi doživljavamo kao hrvatski, kao valjani hrvatski pravopis. Međutim, 50. godina u Zagrebu počinje pripremanje hrvatskog pravopisa, jer se osjećalo potrebu. Znate kako se jezik mijenja i onda morate i pravopis usklađivati. Ne možete sad to nešto tu okameniti i ne ići naprijed. Hrvatsko filološko društvo se osniva 52. godine. To je izdavač časopisa jezika koji ja uređujem. I Hrvatsko filološko društvo je, kako kažu dokumenti, osnovano poneviše zbog izrade pravopisa. Hrvatsko filološko društvo je osnivano u tajnosti. Doslovce 4 naša velika jezikoslovca i kulturna djelatnika su se sastala u, citiram, kavani i dogovorila se i osnovali su, naravno. I počeo se pripremati pravopis, međutim, reakcija srpske strane bila dosta glomazna. Srpska, Novosadski pravopis. Eto, Novosadski dogovor da bi se spriječilo taj hrvatski pravopis koji se htio pisati da kako da ne bi poštovao pravila srpskog jezika jer bi se pisao za Hrvate. I Novosadskom... To je 52. a Novosadski je 54. Pa, ali Novosadskom... Mislim, 52. je osnovano Hrvatsko filološko društvo, ali dogovaranje je bilo prije. A kako danas znamo, jedan od osnivača Hrvatskog filološkog društva i tih osoba koje su promicali hrvatski jezik i bio i Ljudevit Jonke. A s obzirom da nam je dostupan UDBIN dosije Ljudevita Jonke, a znamo da su ga pratili u 1947. Od 47. Da, od onda su prvi podaci o njemu u tom dosijeu. Taj njegov dosije ima 701 stranicu. I to kad, bar ja kad sam čitala, želudac mi te se dizao od... Ja sam nekako odrasla više u ovoj našoj Hrvatskoj nego u onoj groznoj Jugoslaviji, tako da nemam iskustva s tajnim službama na sreću, ali ovo to je stvarno strašno. Čovjeku su, to kad govorimo o slobodi jezika između 45. i 52. bio mu je ozvučen poslovni telefon na fakultetu, kućni telefon. Zvali su ga objekt A1. I tom objektu A1 su poslali nekoliko svojih suradnika koji su pod kodnim imenima, ali kad pročitate svu 701 stranicu dosije, onda znate točno tko je tko, jer se može po događajima povezati, možete znati imena. Ja ih naravno neću reći, neki od tih ljudi su umrli. Nije bilo lustracije, pa nije moje da lustriram. Dakle, u tom smislu je hrvatski jezik pušten na miru. Da su nadgledali naše jezikoslovce, da su pratili svaki korak i da su reagirali kad je trebalo. Novosadski dogovor je, dakle, tako i profesor Babić pokojni isto smatrao, da je Novosadski dogovor u stvari reakcija na taj hrvatski pokušaj. Novosadski dogovor je, dakle, proklamirao, počeo od Bečkog dogovora, kao mi smo se dogovorili i ne znam što. Prije Novosadskog je puštena anketa, naravno. Znate, kad god krene anketa o jezičnim pitanjima... Da, da, to je uvijek problem. To se nešto iza brda valja. Na anketu se, kako ste mogli odgovarati na anketu o zajedništvu hrvatskog i srpskog jezika u državi koja je bila Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, koliko ste mogli, mogli ste spašavati.
poslije ankete je sazvan Novosadski dogovor, iz Hrvatske se odazvalo malo, odazvao se, evo ja ću, profesor Jonke, odazvao se Josip Ham, Stjepan Ivšić. I iako znamo mi iz hrvatske jezične povijesti, iz izjava svjedoka, da je Novosadski taj dogovor bio u jako lošoj atmosferi, da je profesor Jonke, kada su se vratili iz Novog Sada, kaže, prvo što je rekao onima koji su ga dočekali, rekao je, spasili smo i Jekavicu. Dakle, atmosfera je bila takva. I u tom Udbinom nesretnom dosjeu piše da su Jonke, Ivšić i Ham potpisali Novosadski dogovor, ali očito pod prisilom, dakle, taj doušnik Udbin kaže očito pod prisilom, jer sva trojica gdje god mogu pričaju o tome da hrvatski i srpski nisu jedan jezik, da nisu nikad bili, da ih je nemoguće, nije ih moguće ujednačiti. Dakle, potpisali su. Profesor Ivšić je potpisao uz napomenu da doista mora se omogućiti jednakosti hrvatskog i srpskog na cijelom, kako su oni rekli, teritoriju hrvatsko-srpskom. A prije Novosadskog dogovora to je doista značilo samo zemljopisno, nije značilo jezično. Poslije Novosadskog dogovora je jezično. Profesor Ham je napisao da potpisuje Novosadski dogovor pod uvjetom da se omogući ravnopravnost hrvatskog jezika u vojsci i diplomaciji, što nije. Onda je JNA bila obvezna i tko god je išao. Popis lijepih želja je to da, bio. Ali oni su po tim uvjetima dali svoje potpise. I s obzirom da se te lijepe želje nisu ostvarili, oni su i dalje nastavili barem misliti po svom, a profesor Jonke i djelovati po svom. On je uređivao časopis jezik, održavao je brojna predavanja Kelnu u Americi, on je bio bohemista, išao često i u taj dio svijeta i on je uvijek govorio u prilog hrvatskom jeziku. I kažem, 701 stranica dosjeja, mislim. Sve govori, da. Pa da. Dobro, od Novosadskog sporazuma zapravo je to potpuno nezadovoljstvo trajalo i izbacilo 67. deklaraciju. Ona je zapravo pomalo zakašnjeli, ali odgovor na Novosadski. Slažete se? Pa, ja ne mislim da je zakašnjelo zbog toga što je Novosadski dogovor je krenuo bajkovito jedinstvo, jednakost, što je svima u stvari lijepo vam zvuči kad kažete da ćete naravno svi biti jednaki. Trebalo je nekoliko godina da se pokaže da to nije tako. I onog trenutka kada se vidjelo da to nije tako i da će to nepovratno biti tako, onda je napisana deklaracija, ona je izraz pobune Hrvata i neprihvaćanja zaključaka Novosadskog dogovora, ali odricanja od Novosadskog dogovora i Matice Hrvatske i Hrvatskog filološkog društva i ostalih institucija tek ide u vrijeme Hrvatskog proljeća. Deklaracija je u stvari amandman na Ustav, gdje se traži da Ustav uđe, da je hrvatski jezik ravnopravan sa srpskim, sad nisam sigurna više li stoji bosanskim i crnogorskim, ali uglavnom je ravnopravan s ostalim jezicima i za sve te jezike se traži ravnopravnost. Dakle, ne traži se ništa posebno, nego se traži samo ravnopravnost. Čak je Krleža potpisao, koji se inače nije petljao previše u hrvatsku borbu, barem javno. Ja bolje da ne govorim o Krleži. Naime, ako proučavate hrvatsku jezičnu povijest, a pritome ne proučavate Krležu, nego proučavate one koji su sudjelovali u toj jezičnoj povijesti koje su je stvarali, onda naiđete na doista čudnovate Krležine postupke. Recimo, meni jedan od najstrašnijih njegovih postupaka je bio kada je u Jugoslaviji, već poslije oslobođenja ili kako se već zove taj trenutak 45. kada je na čelu društva hrvatskih književnika ili književnika osudio književnog hrvatskog kritičara Ljubomira Marakovića, osudio ga u etičkom i moralnom smislu i ta njegova osuda je poslužila da Maraković dobije Novu Gradišku i da mu se zabrani javno djelovanje. Maraković nije bio jedini. Naime, Maraković nije slagao s Krležinim gledištima nikada, ni prije Jugoslavije, ni u NDH, ni prije toga bio je njegov kritičar i Krleža je to tako prebrisao. A što se tiče deklaracije, da, to je bio važan iskorak i to što je Krleža potpisao deklaraciju, to je doista mnogo značilo
i ne samo Krleža, potpisali su i brojni drugi, potpisali su institucije, brojne fakulteti. Istini za volju, među tim institucijama i potpisnicima su bili i neki suradnici UDBA, ali pretpostavljam da je to bio trenutak u kojem su valjda pomislili da će se potpisati. 17 različitih katedri sam našao. E pa, među tim katedrama je i tih takvih. Mm-hmm. Da, 17 hrvatskih institucija i ono što je danas Leksikografski zavod, ne znam da se tad zvao baš Leksikografski zavod, ali da, pa onda fakultet, katedra za hrvatski jezik. Da, svi koji su se jezikom bavili na ovaj ili onaj čak način. Čak i koji se nisu bavili jezikom, dakle, prilično je potpuno jedinstvo, bi se moglo reći, institucionalno da. Barem. Da, da, da. Što je rijetko za da. Hrvate da o ičemu misle da. Jedinstveno, da. A kamoli o tako osjetljivoj stvari. Ja mislim da je to jedinstvo i taj nacionalni naboj učinilo to da se sudionici deklaracijskih zbivanja, da se tako grubo postupi. Prvo da se po novinama razvlače kao da su kriminalci ubojice, drugo da ljudi su bježali. Jer se znalo se dogoditi da profesor koji je u školi svoje djeci spominjao deklaraciju, svojim učenicima morao je bježati ili su ga uhićivali. Brojni naši uglednici su morali pobjeći. Ja deklaraciju pamtim, iako sam bila dijete, ja sam tada bila drugi razred osnovne škole. Naša učiteljica Terezija Šimić, koja još uvijek živa i nadam se da sluša ovo, ušla je u učionicu vrlo energičnim korakom, stala pred ploču, napisala tačno i tačka i to precrtala i pokraj toga napisala točno i to, točno i točka i rekla od danas govorimo točka i točno. Ja se kao dijete ne sjećam da smo ikad govorili tačka i tačno, ali to je bilo deklaracija i odstupanje od novosadskog pravopisa. Je li ona dovela do bilo kakvih službenih promjena jezika, gramatike? Da, da, je li se pretočila u... Je, Boga mi, u Ustav je ušlo, ušao je hrvatski jezik. 70. godina je napisan hrvatski pravopis koji je onda zabranjen i napisana je Babić-Težakova gramatika imala u naslovu gramatika hrvatskog jezika. Inače su gramatike bile hrvatskog ili srpskog, hrvatsko-srpskog, već kako se tog trenutka zvao jezik. A na snazi je od 60. godine bio taj novosadski pravopis, odnosno pravopis hrvatskog ili srpskog jezika, gdje je latinično izdanje u Hrvatskoj, ćirilično u Srpskoj, drugo sve isto. Dakle, žrtva se isplatila, odnosno, obzirom da su ljudi platili to i prilišnim godinama robije nakon pada proljeća, jel? Da, proljeće, da, proljeće osobito, ali isplatilo se. Deklaracija je jedna od tih bitaka koje su donijeli da pobjedimo u ratu na kraju. Mislim da se isplatili. Danas obilježavamo, evo sad u ožujku ćemo obilježiti dane hrvatskog jezika. To je spomen tjedan kojim se obilježava uspomena na deklaraciju, deklaracijska zbivanja. Iako danas kad čitate deklaraciju... Da, ma ne, djeluje kao loš dokument, kako bi rekao, djeluje jako uštogljeno. Iz današnje perspektive, kada čita, djeluje neojugoslavenski. Vidi se da se traže neki mali, iz ove perspektive, mali ustupci, ali to je tako. To je 67. godina, nekoliko godina prije toga je bio novosadski sporazum. Ma da, treba se vratiti u postoji Goli otok, još uvijek postoje tajna policija. Oni koji su sastavljali, pisali, znaju s čim imaju posla. Absolut. Mi danas možda ne znamo što je to bilo, ali oni su jako dobro znali jer su osjetili na svojoj koži. Da, da, zato je svaka riječ pažljiva. Da. Kontekstualno treba čitati, kao i sve dokumente, naravno. Dobro, i Bogu hvala, onda dolazi 90. dolazi Hrvatska država. Tu je već 30 godina, ja se nadam da će ostati do kraja svijeta, ali nadam se da će malo ranije doći zakon o jeziku. Do kraja svijeta zvuči odlično. Da, nadam se da će malo ranije doći zakon o jeziku. 30 godina Hrvatske države, 30 godina nemamo zakon o hrvatskom jeziku, neobično. A meni to za Hrvatske uvijek nije neobično. Znate kako hrvatski jezik jadan prolazi. Nama se dogodilo, odnosno izborili smo se da napokon imamo nadzor nad hrvatskim jezikom. Jer mi sve ove silne godine, cijelo jedno stoljeće, nismo mi Hrvati imali nadzor nad svojim jezikom. Pokušaj da uzmemo hrvatski jezik pod svoje bila deklaracija. A drugi pokušaj je bilo Hrvatsko proljeće. To je sve slomljeno. Dakle, sad, kad smo dobili Hrvatsku državu, sad mi napokon možemo sa svojim jezikom raditi što hoćemo. I što radimo? Svađamo se.
donesemo jedan pravopis i hoće li se pravopis biti službeni ili ne, ovisi o trenutačnoj stranci na vlasti. I kad ta stranka na vlasti nije ona koja hrvatskom jeziku želi dobro i koja želi zakon i koja želi uređen pravopis gramatiku, onda nastaju polemike i svađe. Tako da razlog nedonošenja hrvatskog jezika do danas je politički, nije jezikoslovni, nije kulturni, jer je jasno da svaki kulturni narod ima zakon o jeziku i da mu je potreban. To mi je otprilike kao da smo 1991. osvojili jedno veliko gospodarstvo i ništa nismo radili s njim. Pustili smo tamo da sve buja, da raste kako hoće. Mislim da je to neki atavizam i ta pritajena borba Hrvata i, ajde reći ću, Jugoslavena pojednostavljeno, traje, a ne samo u jeziku, traje u medijima, traje svugdje, traje, pa mislim da traje i u jeziku. Ona epizoda sa Normom za jezik i Sanaderom i rastavljenom Neću, mislim da je bila jedna slatka pobjeda ove druge struje. Dakle, ali sad zbog konkretnosti pitanja, dakle, u doba Sanaderove vlasti formirana je komisija koja je trebala normirati jezik, razriješiti čitav niz dilema koje su postojale i ta je komisija razriješila dileme, odredila je da se piše odvojeno Neću, onda Ivo Sanader rekao, ja sam cijeli život pisao sastavljeno, pisat ću i u buduće. Naravno, nije trebalo narediti ovoga osobito ministru da taj dokument onda stavi u ladicu iz koje više nikad nije izašao van. Pa, znate što, ja znam malo drugačiju inačicu te priče. Naime, ja sam vrlo živo sudjelovala u svemu jer sam ja suautorica pravopisa u kojem pa se neću onda svijedok, piše rastavljeno. Vi ste onda autentičan svijedok. Ja sam autentična. I ovako, 1993. izlazi onaj poznati Babić Finka Moguševi hrvatski pravopis. Gledatelji ga poznaju po tome što je bio crno-žuti, onda je poslije bio narančasto-žuti, korice. To mu je znak raspoznavanja gdje se Neću savjetuje se. Evo, sad ćemo samo kod Neću. Savjetuje se da se Neću piše odvojeno, ali se može pisati sastavljeno zbog dugogodišnje navike. Treba znati da je to Neću 52. godine nestalo razdvojeno. Do 52. su svi pisali Neću razdvojeno i 52. dolazi Novosadski dogovor gotovo. Imamo doktorat o tome Gordane Laco iz Splita koja je baš doktorirala na jeziku novina, na tim dakle, promjenama. Dakle, Neću zajedničko je čedo Novosadskog sporazuma. Pa da. A to, znate što, s tim Neću, to je vjerodostojnosti radi, treba reći cijelu priču. Zagrebačka filološka škola 19. stoljeća, hrvatski jezik bez vukovske tradicije. Svako ne se piše sastavljeno sa svakim glagolom. Pa se piše ne bih sastavljeno, pa se piše neću sastavljeno, pa se piše ne volim sastavljeno, ne, sve. I onda dolazi Brozov pravopis gdje se Neću piše odvojeno. I onda kad god dolazi nehrvatski pravopis, Neću se piše sastavljeno. Zašto? Zbog toga što se u srpskom književnom jeziku, kao što znate, svako ću piše sastavljeno. Ono, pisat ću sastavljeno, vratit će se. Do nerazumljivosti, recimo šiću. Šiću znači šiti ću, uzet ću nešto, iglu konac. I onda u tom kontekstu i Neću se moralo pisati sastavljeno. I onda 1993. se opet opušta mogućnost da Neću bude odvojeno. Međutim, napisan je školski pravopis i u tom školskom pravopisu je Neću rastavljeno i onda je osnovano Vijeće za normu hrvatskog standardnog jezika pri ministarstvu. Ministar je tada bio Dragan Primorac i to vijeće je propitivalo pravopisnu normu, što se iz tog školskog pravopisa i drugog Babić Finka Moguš pravopisa može prihvatiti. I vijeće je osnovano u stvari s tim ciljem, jer u vijeće nije mogao ući ni jedan pravopisac. Tako da ja znam za rad tog vijeća izvana. I već je, dakle, na stolu, što vi kažete, bilo to da se Neću piše razdvojeno, to je bilo u školskom pravopisu i onda je Sanader, ali iz čistog mira. Ničem izazvan. Ali ničem izazvan. Znam da sam bila sam u Splitu na promociji školskog pravopisa gdje se Neću piše odvojeno i na radiju odjedan put Sanaderova izjava. Mislim, Sanaderova izjava danas da kako više ništa ne vrijede jer se pokazalo što je Sanaderu bilo na srcu, hrvatska kultura ili nešto drugo. Ali nije ništa završilo u ladici.
taj pravopis školski imao odobrenje za upotrebu u školama. I prije Sanaderova izjava i poslije. Tako da je ona za mene, ne znam, benigna. On je to tako izjavio jednom i više nikad i gotovo. Ostalo je po starom. Ostalo je, neću, rastavljeno u tim školskim pravopisima koje je odobrio ministar Primorac. Imate na školskom pravopisu odobren za upotrebu u školama, neću, rastavljeno i dobro. Neki njegov krik, tko zna čim je uvjetovan. Međutim, cijelo vrijeme u ovih, neću reći 30, ali recimo 15 godina svakako, svako malo se vraćaju neke inicijative i medijski su dosta popraćene o potrebi formiranja zajedničkog jezika, jugoslavenskog jezika, zajednički kulturni jugoslavenski prostor. I moram priznati da su uporni u tome. Organizacija je redovito međunarodna, uvijek stoji neka nevladina udruga koja skuplja te potpise od Rade Šerbeđije do Feralovaca i tako dalje. Ta se vatra nije nikad zagasila. Svako malo oni nađu ovoga žari za priču o jugoslavenskom jeziku. Da. Posljednje je bilo kada smo obilježavali 50. obljetnicu deklaracije o položaju i nazivu hrvatskog književnog jezika, dakle 2017. godine, onda je planula ona, to se danas zove Sarajevska deklaracija, da. Ali to nije dobro zvati Sarajevska deklaracija, jer je kada su Hrvati svoju deklaraciju napisali 67. onda je u Sarajevu isto napisana deklaracija. Aha. Tako da treba znati o koje se to gospodin Pešov da uvijek upozorava da to nije dobro i doista nije dobro. Ovo nek bude nekakva jugoslavenska deklaracija. Tamo stoji stara ružna predrasuda da pozivanje na nacionalne jezike znači pozivanje na nacionalizam. Dakle, ako ja kažem da postoji hrvatski jezik, to po njima znači da ja na neki način izričem svoj nacionalizam i time ugrožavam druge. Poglavito što se u to vrijeme već oblikovao bosanski jezik i oblikovao se crnogorski jezik. I sad pozivanje na neko kulturno jedinstvo, to vam je uvijek teško kada su u pitanju posve različite vjere. Jer... Pa naročito nakon rata, ovako krvavo. Da, ali oni kad govore o kulturnom jedinstvu, oni misle na jedinstvo književnosti, na jedinstvo jezika, na to jedinstvo. A kažem, to je jako teško kad smo se razvijali u različitim uvjetima političkim, kulturnim, recimo za hrvatski jezik je presudno djelovanje katoličke crkve, dok za srpski, bosanski, crnogorski jezik, ja doista ne znam, znam za crnogorski, profesor pokojni Josip Silić i Ivo Pranjković su pisali crnogorski pravopis i gramatiku, pa i tu njihov utjecaj. Ali kažem, to je previše različito kulturno od uvijek i bilo da bi se sad to moglo sve zajedno u jednu torbu. I tamo vam čak piše da nije dobro da djeca u školi svoj jezik zovu, ne znam, ovi da zovu bosanski, ovi hrvatski, ovi srpski, jer to dovodi do neprijateljstava. To je pogreška u odgoju. Zašto bi to bilo neprijateljski? Da, ma mislim da je deplasirano sve. Pa sve skupa, da. Hrvatski, bože, hrvatski kulturni djelatnici u regiji. Pa uvijek se sjetim Mome Kapora sa Šmajserom iz Dacarova koji puca po tome. Jel književnik, jel kulturni djelatnik. Jel... Dakle, nakon ovog rata, mislim da je... Ma besmisleno. Mislim da su sve dileme. Mislim, stvarno je besmisleno. Osim toga, 30 godina imamo svoju državu i, da, i više da to stvarno. Ne. Besmisleno i u tom smislu se možda toga ne treba bojati. Ali svojatanje dubrovačke književnosti mislim da se treba bojati. Hrvati na to odmahuju rukom. Sjećam se Milanovića kad je bio premijer. Rekao je da se na bedastoće ne treba na svaku glupost osvrtati. Nisam siguran da je to baš tako bezopasna glupost. A to je sad relativno novo. To je izašla... Sad ne pratim baš srpsku. Oni su stavili udžbenik kada je dubrovačka književnost. Da, ali sad ili nekako njihova enciklopedija ili povijest srpske književnosti. To je relativno novo i da. Gospodin Milanović je natrag kao predsjednik Hrvatske države rekao da je to... Ne, on je reagirao na to kada je bio premijer, kad su krenula prva ozbiljnija svojatanja. Oni su zahuktavali su se u tome i to je tada 2017. čini mi se djelovalo dosta skaradno jer je bilo prvi put javno, pa su ga pitali kao premijera što misli. On je rekao to su bedastoće, ne treba se na svaku glupost osvrtati. 5 godina kasnije oni su to stavili u udžbenike, akademija je stala iza toga. Evo, dakle, uopće se ne radi o glupost, nego o jednom ozbiljnom. Ali to traje jako dugo. To traje od 19. stoljeća kada se smatralo, odnosno u Hrvatskoj se nije tako smatralo, izvan Hrvatske se smatralo da sve što je štokavsko je srpsko.
I s obzirom da je Dubrovačka književnost štokavska, po toj logici se oni smatraju da je to srpska književnost, što isto. To je besmisleno. To nije bezopasno i to nije glupo, to je stvarno besmisleno. I mislim da to, trebalo bi to riješiti na državnoj razini. Ja da. Mogu govoriti o tome, mogu pisati. Jasno, to kolega Grčević priča, uvijek točno. Piše o tome i obraćamo mi pozornost na to, ali to je politička točno. Stvar. Idemo na kratki blok reklama i vraćamo se onda natrag. Ko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38. 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama. Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija, još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice, dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava, iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika, sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici hrvatske ljevice i desnice. Cijena svake knjige je 20 eura, a poštarina je plaćena. Narudžbe na telefon 099-6347-567. Evo nas natrag. Vidim časopis Jezik ovoga ispred vas i vidim u novinama da imate problema sa gradom, sa upravom, sa prostorijama, ponovo muka sa časopisom. Prije nekoliko godina smanjena je dotacija. To je kultni, najstariji hrvatski časopis, 70 godina čini mi se da ima. Ove godine nam je 70. godište, uskoro će izići prvi broj u pripremi, 70. godište. Prvi broj je izišao 52. godine, međutim ovo je 70. godište jer godinu dana, zbog novosadskog dogovora, Jezik nije izlazio. Urednici nisu htjeli promijeniti naziv Jezika jer je u zakonu bio hrvatsko-srpski i nisu htjeli promijeniti. Ne znam što se čekalo tih godinu dana, valjda da to ne saživi, ali je zaživjelo i moralo se promijeniti. Tako da nam je ovo 70. obljetnica. Profesor Jonke, taj progonjeni profesor, je 17 godina uređivao Jezik, profesor Stjepan Babić 35, ostalo vrijeme ja radim. I to zahvaljujući samo tomu što postoji internet i suvremena sredstva priopćavanja, znači iz Osijeka bi to skoro nemoguće bilo jer je uredništvo u Zagrebu, tisak je u Zagrebu, raspačavanje. Dakle, 20 godina vodite zapravo? Pa 18, da, tako, pa da. I profesor Babić je mnogo napravio u organizacijskom smislu za Jezik, on je bio vrlo praktičan. On je uspio 2016. Oprostite, 1996. 1996. je uspio od grada Zagreba dobiti prostoriju za uredništvo Jezika, jer kad časopis je dugovječan, mnogo je bilo dokumenata, materijala, naravno, i tako, i treba vam uredništvo. Naime, naš izdavač je Hrvatsko filološko društvo, su izdavače Školska knjiga od početka. Hrvatsko filološko društvo nema svoje prostorije i novi predsjednik, kolega Dukić, se nada da će uspjeti dobiti prostorije, jer Hrvatsko filološko društvo vam mnogo časopisa objavljuje i to su pretečno kolege s Filozofskog u Zagrebu, uredništvo su u njihovim sobama.
Ovo uredništvo je bilo, dakle, u Bijeničkoj 97. To je prije nego što smo mi ušli unutra, bila zgrada športskog društva, zove se Športsko društvo Kozjak. Oni su valjda u prizemlju. Mi smo dobili prostoriju od 13 kvadrata na katu i godinu dana poslije nas useljava se kazalište Žar ptica. I ta Žar ptica nas je krajem prošle godine prijavila da nitko ne dolazi u uredništvo, da nitko od 2019. nije bio, da uredništvo služi kao stovarište, što nije točno. Mi smo imali stražnji ulaz i tajnica dolazi, kolegica Ljubica Josić kad može, jer mi nitko ne radimo to profesionalno u smislu da nam je to jedini pričamo o 13 posao. Kvadrata. Kao da se ispričavate, ali besmisleno se ispričavate. Pričamo o 13 kvadrata, imate more gradskih prostora koji su prazni godinama. Koja ažurnost o tome da li se 13 kvadrata nekog prostora koristi ili ne? Mislim da ste ali, neka LGBT zajednica sigurno vas ne bi pitala da li redovito dolazite. Hoću reći da je tajnica dolazila obično subotom i obično nikog ne vidite. Kaže, ona bilo je neugodno kad padne mrak, tamo se šunje iza zgrade, imali smo. Da, a prijavili su nas i grad Zagreb je se obratio predsjedniku HFD-a jer je on odgovorna osoba, ne meni, iako smo mi taj prostor se tim prostorom služili, dakle 26 godina. I tražili su ugovor da pokažemo. Mi nismo našli u arhivi, u uredništvu. Profesor Babić je preminuo koji je potpisao taj ugovor. Ostavština je ogromna, nije se mogla pretraživati, ali naše tajnice se sjećaju službenika u gradskom uredu s kojim se sastavljao taj ugovor. Mi znamo ime osobe koja je dodijelila profesoru taj prostor. I dobili smo ključeve 10. svibnja 1996. Pa mislim, možete zamisliti da bismo mi provalili sad u prostor. Uglavnom su nam napisali da se nezakonito služimo prostorom i dali nam 10 dana da se iselimo. Nisu nam ponudili zamjenski prostor. Nije ih uopće briga što smo najstariji časopis. Jezikoslovni sigurno, priroda, časopis je bila starija, pa su oni imali nekakav valjda prekid, nisam sigurna. Uopće ih nije zanimalo što je to institucija hrvatske borbe za hrvatski jezik u povijesti, što su se... Ma ništa, samo napolje. I obratila sam se našem suizdavaču, gospodinu Anti Žužulu, bez riječi odmah prihvatio da nam da prostoriju. Tako da smo mi od siječnja ove godine smješteni u Masarikovoj ulici u samom središtu. Gospodin Žužul nam je dao prostoriju. Strašno, zapravo strašno. Mislim, ovo njegov čin je naravno svake hvale vrijedan, ali je strašno. Znate što bi nam se dogodilo? Mi smo imali 60 kutija, morali smo uzeti firmu za sebe. Naravno. To bi na ulici završilo. Pa ja ne mogu 60 kutija dovesti u Osijek gdje da ih stavim. Ne može kolegica tajnica u svoj ured u leksikografskom zavodu, kolega Grčević. Pa nemate. To je strašno. Evo, htio sam vas još pitati, vidim da se u okrilju Matice ipak priprema zakon o jeziku. Dosta optimistično zvuče, razgovarao sam s nekim od njih. Očekuju da će se do kraja mandata ove vlasti, čak očekuju i ranije, ali taj zakon donijeti. Jeste li možda uključeni u taj projekt? Ne. Ne, pa naravno, zašto bi se neko ko vodi samo 20 godina jedini časopis o jeziku razlozi bio uključen? A ne znam točno koji su razlozi, ali mislim da nisu zlonamjerni razlozi, jer s gospodinom Gavranom koji je pokrenuo, to imam vrlo lijep odnos, predsjednik povjerenstva koji izrađuje zakon je kolega Mario Grčević, koji je tu urednik meni u časopisu Jezik, Tomislav Stojanov, isto ima, koji je super, opet imamo sve čuno, kolege, sve je u redu, ali pretpostavljam da je operativnije da su oni svi tamo iz Zagreba i napokon, kako da kažem, ja imam dosta, imam jezik, imam evo oko javnosti i glas. Razumijem. A ne znam o zakonu ništa, vjerovali da, ili ne? Da, nisam vas pitao, naravno da ne znate kad vas nisu uključili, ali šalim se. Htio sam pitati zapravo koje promjene u ako hoćete, baš praktičnom životu bi donio zakon o jeziku? Na koji način bi ga zaštitili, jer je to ipak neka vrsta zakonske zaštite? Dobili bi natpise na ulicama, recimo, kao zakonsku obvezu na hrvatskom. Znate što? Ne. Te zakonske obveze postoje. Postoji vam zakon o
sredstvima javnog priopćavanja gdje piše isto o jeziku koje su obveze sredstava javnog priopćavanja glede hrvatskog jezika, onda imate u zakonu da se nijedna tvrtka ne može registrirati ako ima naziv na tuđem jeziku, osim klasičnih jezika, dakle latinski. A to što su sad tu sve bujaju engleski nazivi, to ne znam, to je protivno zakonu. I mislim da još u nekoliko zakona postoje zakoni koji se odnose, članci zakonski koji se odnose na jezik i ovaj zakon to sve u stvari objedinjava i pruža zaštitu hrvatskom jeziku u tom smislu što traži da se ponovo osnuje vijeće za normu hrvatskog jezika koje bi rješavalo sporna pitanja, ali ta sporna pitanja više nisu pitanja u odnosu prema nekim drugim jezicima u susjedstvu, nego sporna pitanja unutar hrvatskog jezika. Sad nešto vrlo banalno, hoćemo li reći 10 centi ili 10 centa. To je dakle doista banalno, ali to je nekako otvoreno pitanje, vidim da se po društvenim mrežama o tome raspravlja. A nema tijela, mene pitaju da ja napišem u jeziku. Ja nisam nikakva institucija da bih ja određivala hoće se reći 10 centi ili 10 centa. Dakle, u tom smislu treba nekakvo tijelo koje bi raspravljalo o nekakvim takvim gorućim pitanjima hrvatske norme i zakon bi doista štitio hrvatski jezik od tih nepotrebnih anglizama, pretpostavljam. On je jednostavno potreban da bi se znalo što se u školi uči, koje gramatike, koji pravopisi, što ćemo, a što nećemo. Otprilike tako. I evo za kraj znam da vas vesele nove hrvatske riječi, s koje dvije ili tri bi se pohvalili kao osobito, koje su vam osobito drage, koje su i sjele i ušle u novo govor, da tako kažem. Ja volim nove hrvatske riječi. Uvijek vas napadaju zbog toga. Meni je to drago, pa evo zato pitam. Da, ali samo ako slučajno još netko ne zna, ja sam predsjednica povjerenstva za izbor najbolje nove hrvatske riječi, koje časopis Jezik provodi u suradnji s udrugom doktora Ivana Šretera. I ove godine smo, bit će proglašenje riječi za dane hrvatskog jezika. Mislim da nikada nismo dobili ovoliko mnogo riječi novih i jako mnogo nam se javilo. Super. Pa super, tako da hrvatski jezik će uvijek biti na probitku i uvijek će biti nas koji ga čuvamo od bilo čega. Tako i svi ovi koji su prijavljivali nove hrvatske riječi, oni su u stvari čuvari hrvatskog jezika. Još nismo izabrali, znaćemo u ožujku, a mislim da je naša najpopularnija riječ uspornik. Riječ? Uspornik, za ležećeg policajca. To je tako nekako ušlo i mislim, ležeći policajac je ružno. Policajac koji leži, povoziš preko njega, baš je ružno. Dakle, uspornik. I imali smo zapozor je za backstage, pa dišnik za ovaj respirator. I meni je najmilija, evo, uspornik. To je bila prva riječ, to je nekako bilo najljepše. To je još profesor Babić radio. Hvala vam lijepo što se borite tako, postojano. U uvjetima koji su jezivi, evo, izbacuju iz prostorija. I ne dobivamo državne dotacije više. A to je skroz ukinuto? Pa, ako vam 3 godine zaredom ne da država ni lipe i morate pisati žalbe i kukat, to znači kao da je ukinuto. Strašno. Postoji način bodovanja prema kojima časopisi dobiju. Nama je to uvijek baš nedostaje taj jedan bod. A ako dobijemo toliko malo da ne mogu jedan broj izdati. Možda da ste potpisali Sarajevsku deklaraciju, možda bi dobili. Ne, nemojte. No dobro, nećemo u tom smjeru. Hvala vam dakle, na toj borbi i hvala vam naravno na sudjelovanju u hrvatskim povijesnim istinama. Ovo su stvarno povijesne istine. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, evo, čuli ste još jedne hrvatske povijesne istine i čuli ste o jeziku nešto, pretpostavljam, što niste znali. Svakako jedan sukus, krenuli smo od nulte problematične točke i došli smo do dana kada evo čekamo i zakon o hrvatskom jeziku. Mi se vidimo idući tjedan, do onda, moje poštovanje.